Dobar dan. Danas ću vam pokazati kako se radi i čemu služi breadboard. Znači, breadboard je eksperimentalna pločica u koju možete samo upiknuti elemente kako bi dalje radili, kako bi nešto testirali, recimo i tako. U njoj su, znači, cijela ova crvena linija, ove sve točke ovdje su povezane međusobno. Ove plave točke su također međusobno povezane, ove pokraj plave linije, jel da? A unutar nje, znači, ona se sastoji od više dijelova. Ovo je jedan dio, taj sa dvije linije, ovo je drugi dio i ovo je treći dio. Ovih pet, sve te 5 linija zajedno su povezane i odvojene od ovih. A ove 5 su povezane, znači različito. Čemu to služi? Pa, rekli smo, za lakše povezivanje elemenata. Znači, još imamo tu, vidite, ove izbočine, a sa ove strane utore, kako bismo mogli povezati više breadboarda zajedno, da možemo imati jedan veliki, recimo. Pa evo, za probu šta će nam trebati? Trebat će nam LED dioda jedna, trebat će nam breadboard, trebat će nam otpornik, evo 330 ohma koristim zato što radim sa 5 volta strujom, naponom to jest, neke žice, sad to može biti normalna žica, može biti ovako, neka, apsolutno je svejedno kakva. I naravno da nam treba i napon. Evo, ja koristim punjač od mobitela na 4,5 volta, ovo sam odrezao, ovaj dio, pa da ga povežem na struju, evo ga. Pa uključiti u breadboard, plus i minus, znači apsolutno je svejedno gdje ga uključimo, sve dok je u istoj liniji, jel tako? Evo, ova je sada priključena na plus, znači cijeli plus je povezan i ovdje je cijeli minus povezan. Sada idemo upiknuti LED diodu. Znači, ne znam jel vidite, ali tu ima zarez ovaj, tu je odrezan komadić, znači da je to katoda, odnosno minus. Evo, upiknit ćemo je bilo gdje, znači nije uopće bitno. Uzet ćemo otpornik, njega možemo upiknuti na plus, ovako. Tako. Znači, sad je on povezan sa diodom. Znači, pošto smo rekli da su ovih 5 linija, 5 točkica povezane u liniju, a vidite da su i dioda i on upiknuti u istu, to je kao da smo povezali to dvoje. Znači, oni su sad povezani tu, na tom mjestu. Ova cijela plava linija je pod naponom, jel tako? To je 0, odnosno uzemljenje. Nju ćemo spojiti na katodu, odnosno dio sa zarezom. Znači, tu. Vidite, povezano je. I sada možemo plus povezati na otpornik. Mislim, možemo i tu, bilo gdje unutar tih 5 linija, 5 točki. I evo, radi. Znači, povezano je sve, strujni krug je zatvoren i radi. A recimo da probamo u ovu povezati. U ovoj neće raditi. Zato što ona nije međusobno povezana sa ovom. To su različite linije. Kao što su ovo i ova različite strane. Pa ćemo tu trebati dodati, recimo još jednu ovako, povezati ovu sa ovom crvenom. Sad smo opet sve povezali, vidite, znači plus smo povezali sa ovim plusom, a ovaj plus sa
plusom od diode. Isto tako, recimo, možemo staviti i ovaj plus samo ovdje. Isti ćemo rezultat dobiti. Znači, on služi čisto za breadboard, taj eksperimentalna pločica služi čisto za testiranje, nije uopće bitno kako spajamo sve dok to ima nekog smisla. Evo, nadam se da sam vam pomogao, da sam vam nešto novo pokazao u ovom videu. Vidimo se u sljedećem. Hvala na pažnji.